Tražim stanku u ime Kluba Mosta jer imam jedno vrlo jednostavno pitanje u pogledu ovog zakona. Kolegice i kolege iz vladajuće većine, kuda plovi ovaj brod? Da, pitam vas, znate li kuda plovi ovaj brod? Jer da znate gdje idete s obnovom, onda ne biste i sami imali na ove izmjene zakona za koje vam je trebalo neviđenih godinu dana, a za koje ste dozvolili tek tjedan dana rasprave o njima u javnom savjetovanju, ne biste imali čak 7 amandmana i vi iz vladajuće većine. Vi ste izmislili prijedlog i sami shvatili već sada da vaš prijedlog ne valja. Znate li vi uopće kuda plovi ovaj brod? Kada govorimo o najvećem projektu u Hrvatskoj ikada, kada govorimo o 128 milijardi kuna štete, kada govorimo o činjenici da kroz amandmane koje smo vam predložili niste dozvolili da javna nabava bude sastavni dio kao antikorupcijski mehanizam kontrole ovog zakona, odbili ste redovito izvještavati Sabor o učincima obnove, dakle, niste prihvatili ni jedan sadržajni prijedlog. Statistika o obnovi svima je poznata. 3% zahtjeva do sad riješenih po postojećem zakonu. Dakle, ne znate ni danas kuda plovi ovaj brod. S nostalgijom se sjećamo vremena kada je sva struka slala svim oporbenim klubovima amandmane da se zakon unaprijedi. Prvi put kad smo ga radili. Danas struka šalje razočarano pismo premijeru, a Banovina i Zagreb plaču neobnovljeni.